Poštovani izaslaniče predsjednika HDZ-a, gospodina Tomislava Karamarka, gospodine Željko Dilgar, poštovana gospođo Kolinda Grabar-Kitarović, poštovani saborski zastupnici, kolege generali, gospodine Andrija Mikulić, poseban pozdrav udrugama proizašlim iz Domovinskog rata, pozdravljam svoje kolege generale i poseban pozdrav svojim kolegama, braniteljima i suborcima. Stranke, kolege i kolegice. Ime ove zajednice ujedinjuje tri prevažne sastavnice koje su podjednako važne za povijest, sadašnjost i budućnost Hrvatske. To su branitelji, Hrvatska demokratska zajednica i Gojko Šušak. Branitelji su temeljima ove države. Oni su dali najviše za njeno stvaranje. Mnogi su bili ranjeni, a ogroman broj njih je dao i svoje živote. Poginuli branitelji su onaj temeljni kamen bez kojega ne bi bilo Hrvatske države. Čijom krvlju je natopljena Hrvatska zemlja, to nikada ne smijemo zaboraviti i moramo ih se s ponosom sjećati. Hrvatska demokratska zajednica stožena je stranka hrvatskog naroda. Dr. Franjo Tuđman, prvi hrvatski predsjednik, bio je na čelu Hrvatske demokratske zajednice u najtežim povijesnim trenucima pod čijim je vodstvom obranjena, oslobođena i stvorena Hrvatska država. Pod njegovim vodstvom, u sudjelovanju svih nas, vodile su se teške ratne bitke iz kojih smo izašli kao pobjednici u nametnutom i prljavom ratu. Nažalost, mnogi od naših prijatelja ostavili su svoje živote u zalog našim budućim generacijama. U tim časnim i ponosnim povijesnim vremenima ime Gojka Šuška je nezaobilazno. Uz predsjednika Tuđmana jedna je od najzaslužnijih osoba za samostalnu i suverenu Hrvatsku državu. Ministar Šušak bio je veliki domoljub, ozbiljan i priznati državnik, čovjek kojega su iznimno cijenili ne samo Hrvati, nego i predstavnici međunarodne zajednice, a poštivali su ga čak i oni koji ga nisu voljeli. Zato je bio najbliži i najpobjedljiviji Tuđmanov suradnik, a to je i sam predsjednik više puta posvjedočio. A njegovo kratko izvješće, gospodine predsjedniče, zadatak je izvršen, postalo je sinonimom za sve pobjedničke operacije Hrvatske vojske i hrvatskih snaga vođene tijekom Domovinskog rata. Od 2000. godine ime Gojka Šuška sustavno se prešućivalo, lažno optuživalo i blatilo, kako bi se umanjila njegova velika uloga u obrani i uspostavi Hrvatske države, ali i zaštite položaja Hrvata u Bosni i Hercegovini. Prema njemu je učinjena velika povijesna nepravda, kao i prema njegovim najbližim suradnicima, a time i samoj Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Gojko Šušak je uz predsjednika Tuđmana i kardinala Kukarića jedan od tri velikana hrvatskoga naroda u stvaranju Hrvatske države. Zaslužuje svoje časno mjesto u hrvatskoj povijesti. Zajednica branitelja Hrvatske demokratske zajednice Gojko Šušak zaseban je oblik organiziranja unutar Hrvatske demokratske zajednice, koja je započela sa obnoviteljskim radom 3. svibnja ove godine. Svrha zajednice branitelja Gojko Šušak je promicati demokratske vrijednosti ostvarene stvaranjem i obranom Hrvatske države, promicati načela solidarnosti, društva u skrbi za invalide, obitelji poginulih branitelja i za same branitelje. Temeljna zadaća zajednice branitelja Gojko Šušak je ojačati položaj branitelja unutar Hrvatske demokratske zajednice i definirati politička stajališta njihovih članova
kada se radi o temeljnim pitanjima branitelja, kao i ostalim političkim pitanjima. Suradnja, pridonošenje i preuzimanje odgovornosti u svim sferama društvenog života gdje se govori ili raspravlja o pitanjima branitelja, predstavlja glavnu zadaću ove zajednice i svakako lik i djelo pokojnog ministra Gojka Šuška vratiti na časno mjesto u hrvatskoj povijesti tamo gdje i pripada. Zajednica branitelja Gojko Šušak okuplja hrvatske branitelje koji svjesni svoga položaja u hrvatskom društvu žele pridonijeti očuvanju temeljnih vrijednosti Domovinskog rata i zaštiti prava hrvatskih branitelja i njihovih obitelji. Članovi zajednice branitelja Gojko Šušak mogu postati i hrvatski branitelji iz Domovinskog rata koji nisu članovi Hrvatske demokratske zajednice i članovi obitelji poginulih i nestalih hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata, a koji prihvaćaju program i politiku Hrvatske demokratske zajednice, temeljna načela i pravilnik zajednice ispune pristupnicu zajednice. Nijedno vodstvo stranke do sada nije dalo prostora nama braniteljima kao sadašnje vodstvo. I mi branitelji se na tome iskreno zahvaljujemo. Zato, kolege branitelji i suborci, nemojmo samo promatrati i nemojmo samo šutjeti, nego se uključimo što više i maksimalno u društveno-politički život na svim razinama. Hvala.